Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati. Jučer je u hrvatskim medijima, na hrvatskoj televiziji Milorad Pupovac komentirao događaj u Zadru povodom odlaska ratnog dezertera sadašnjeg predsjednika Zorana Milanovića s obilježavanja 28. obljetnice oslobađanja Maslenice. I Pupovac je govorio o pozdravu za dom spremni i rekao je sljedeće: u ratu je sve bilo dopušteno, a sada veličanje Pavelića ili isticanje ustaških znakova u Hrvatskoj mjesta nema. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, ajde, idemo reći istinu. Tko ističe danas Antu Pavelića i ustaške znakove? Da li je netko isticao u Zadru Antu Pavelića i ustaške znakove? To je sve laž. Jurišaju, napadaju sve što je hrvatsko. Smeta im naš pozdrav za dom spremni, zato što smo branili svoj dom od Pupovca koji je bio na straži na granici njihovoj srpske krajine, takozvane, protiv hrvatske države, sa svoja dva brata četnika. On nema pravo to govoriti. On neka ostavi na miru hrvatske branitelje. Mi smo branili svoj dom i svoju domovinu. I on će sada komentirati taj ološ smeće koji je rekao da četništvo se ne može zabraniti u Hrvatskoj, koje veliča komunizam, Jugoslaviju, koje veliča zločine četnika u Srbu nad djecom, nad starcima, nad ženom, koje su bacali u jame 1941. godine. On već 11 godina slavi klanje i ubijanje u Srbu, gdje su svećenika Gospodnetića vukli na lancu po Srbu i na kraju ga pred svojom rođenom majkom pekli kao na ražnju. To taj gad Milorad Pupovac slavi. Taj gad Milorad Pupovac poziva za vrijeme Oluje da se pali Hrvatska, pa se hvali kako se pali Hrvatska, kako Hrvatska gori. Taj isti Milorad Pupovac godinama odlazi za vrijeme Oluje u Srbiju zajedno s Vučićem i tim četnicima da šalje poruke protiv proslave Oluje, protiv oslobađanja Hrvatske, protiv same Hrvatske. I taj Milorad Pupovac nama će govoriti, jer smijemo mi govoriti pozdrav za dom spremni ili ne smijemo. Ne, mi ćemo uvijek govoriti za dom spremni, jer moramo braniti svoj dom od vas, zločinaca, četnika, bande četničke. Žalosno je da hrvatska vlast, da hrvatska vlada, da su donesli, da je HDZ donio takav zakon da manjine vladaju Hrvatskom. Da jedni četnici su zaštićeni, kao što je sada zaštićen i ovaj koji je bacio bombu na dvojicu hrvatskih branitelja. Mediji o tome ništa ne govore, ali stalno će napadati branitelje, dragovoljce Domovinskog rata, zato što su branili svoju Hrvatsku. Nemojte se igrati,
Milorad Pupovac, nemoj se igrati hrvatskim narodom, nemoj se igrati sa hrvatskim braniteljima, dragovoljcima Domovinskog rata, to ti ja kažem. Nemoj, upozoravam te. Upozoravam te, nemoj napadati hrvatsku državu, hrvatski narod i nemoj nas vrijeđati. Ostavi nas na miru. Jel ti jasno, smrade jedan četničko bolševički? Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati. Oni nas stalno napadaju. A onda govore kako smo mi kako smo mi ti koji mi njih napadamo. Kako su oni ugroženi danas u Hrvatskoj. A to je sve politika okupacije Hrvatske. I ponovno će ići u rat protiv hrvatskog naroda i ponovno će stvarati veliku Srbiju samo kada steknu uvjeti se za to. Oni se pripremaju svaki dan uz pomoć naše izdajničke vlade na čelu s HDZ-om, koji su donesli takav zakon, kao što sam rekao, da oni vladaju Hrvatskom. Ali toga je dosta. Dosta je četništva u Hrvatskoj, dosta je oznaka komunističkih petokrakih zvijezde u Hrvatskoj. To je totalitarni sistem. I to treba zabraniti. I protiv tih smradova se treba boriti. Jer u svim strankama u Saboru su oni koji su bili za Jugoslaviju i koji su bili komunisti. I HDZ, i SDP, i HNS-u, HSLS-u, i Radničke fronte, i Možemo, i Domovinsko, i Imovinski pokret, Udbaša, Škore, sve je to isto. Sve je to isto, hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati. Na izborima moramo ih pobijediti. Autohtona Hrvatska stranka prava mora doći na vlast. Da sve ove stvari promijenimo, da stvorimo boljitak za hrvatski narod i hrvatsku državu. I da više četnici nemaju nikakva prava u Hrvatskoj. Nikakva prava kao što u svim državama na svijetu. Manjine nemaju nikakva prava, pa tako ni taj smrad Pupovac sa svojom strankom ratnog zločinca Gorana Hadžića i Stanimirovića. Bog i Hrvati za dom spremni.